Gotovo 2000 ljudi okupilo se u punoj dvorani Vatroslava Lisinskog u Zagrebu na predavanju jednog od najvećih intelektualaca današnjice. Riječ je o kanadskom kliničkom psihologu, autoru i medijskom influenceru, doktoru Jordanu Petersonu, koji je održao predavanje pod nazivom Izvan reda, još 12 pravila za život. Ovog puta dr. Peterson je 2 sata odgovarao na pitanja publike postavljena na društvenim mrežama danima prije samog događaja. Teme o kojima je govorio obuhvatile su temelje židovsko-kršćanske tradicije, biblijske priče, klimatske promjene, globalističku ideologiju, pa čak i psihoanalizu zla i njegovog začetnika Lucifera. Dogodila su se 3 vrlo važna, zanimljiva i moćna, da tako kažem, događaja u vrlo nedavno. Prva je bila proslava Gospe od kamenitih vrata, gdje su 1000 ljudi, dakle, došle i poklonile se toj slici. Druga je bila Progledaj srcem, na kojem se 50.000 ljudi okupilo na duhovnom koncertu, i sad je ovo treća, kad jedan katolički intelektualac, odnosno intelektualac koji izrazito kršćanske orijentacije, govori i 2000 ljudi dolaze ga slušati uživo, a da ne govorimo one koji čitaju njegove knjige. I zato je Jordan Peterson i njegov dolazak jako važan, jer on je jedan od angloameričkih intelektualaca koji se jako bori upravo za to da imamo pravo reći da je najvažnija stvar na ovome svijetu što ćeš napraviti sa svojom dušom, i da ono što je Krist pokazao i rekao da treba napraviti je ono što bi trebalo napraviti. To je velika istina koja 2000 godina je promijenila svijet i drži ovaj svijet. Ali je tako se sad dogodilo da se to nekako javno nekada ne smije ni reći. Pa je zato važno da upravo iz angloameričkog svijeta dolazi jedan intelektualac, jer danas Angloamerika vlada i znanošću i svijetom, pa je upravo važna ta pobuna kod njih, jer oni su ti koji onda mogu dalje osnažiti i ohrabriti i druge na isto takav, da tako kažem, iskren, otvoren i srca govor o svijetu. Predavanje je započelo s pitanjem o Dostojevskom i njegovom romanu Zločin i kazna. Na pitanje kako bi on osobno u svojoj praksi pristupio osobi poput Raskolnikova, Peterson je kazao kako je riječ o intelektualnoj oholosti, gdje je čovjek opsjednut Luciferovim duhom. Ideja kako svoju moralnost, pa tako i duhovnost, možete temeljiti isključivo na svom razumu, te kako je vaš razum dovoljno moralan i imun na pogreške, čista je oholost i temelj Luciferovog zla. Jednaka oholost odvija se u umu svih tinejdžera koji počine strašne zločine masovnog ubojstva djece u školama. Takve osobe treba pozorno poslušati, ukazati im na zlo u njihovom razmišljanju, te poručiti im kako je dobro uvijek jače od zloga. To nije puka metafizička pretpostavka, nego temeljna istina naše stvarnosti, istaknuo je dr. Peterson. U predavanju se osvrnuo i na globalističku zelenu ideologiju klimatskih promjena, ali i upozorio na opasnost brzopletih odluka. Tek ćemo za 20 godina moći do kraja shvatiti koju smo biološku štetu učinili djeci od 2 do 4 godine ovim suludim COVID mjerama, karantene i zatvaranja društva. Da ne govorim o društvenoj šteti koju su pretrpjeli tinejdžeri, te ekonomskoj koju su najteže podnijeli pripadnici srednje klase. A tada će biti prekasno za djelovati, upozorio je. Dr. Jordan Peterson svoje javno djelovanje započeo je prije 10 godina, javno istupivši u borbi protiv rodne ideologije koja se širila kanadskim društvom. Napisao je nekoliko bestsellera, održao 100 predavanja, a njegovi videi na YouTube-u broje milijune pregleda. Iako nije praktični vjernik, oslanja se na judeokršćansku tradiciju. Svojim duhovnim, filozofskim i teološkim promišljanjima uvijek iznova oplemenjuje um i srce svojoj publici.